Ja sam Branko Čačić, predstavljam Braniteljsko domoljubnu stranku Hrvatske i našeg partnera Hrvatsku braniteljsku pučku stranku. Nastupamo na ovim izborima 1., 2., 4. i 6. izbornoj jedinici. 1991. smo uključili se i oslobodili domovinu zajedno sa svojim narodom. Tako i sada na platformi Saveza sa narodom nastupamo dalje. Dogodila se oluja pretvorbe i privatizacije, to je druga oluja koja za nas nije bila dobra, jer je dogodilo se i niz koruptivnih radnji koje su završile procesima da su akteri za svoje nedjela nagrađeni na način da im nije oduzeto protupravno stečeno. Stoga zagovaramo izbor glavnog državnog odvjetnika i županijske državne odvjetnike da se biraju izravno, a da sve odluke donose konsenzusom. To bi bilo puno realnije i bolje za sami sustav. Rejting Hrvatske je, nažalost, iz svih tih razloga jako loš i stoga su bitne i nužne promjene. Nažalost, naši branitelji su izmarginalizirani, ispolitizirani, a to zaista ne zaslužuju za ono što su učinili za domovinu i treba o njima biti posebna briga. Naši umirovljenici za svoj minuli rad ne dobivaju mirovine nego socijalnu pomoć i taj dio treba se preuzeti briga o njima. O mladima, mladi nam se iseljavaju umjesto da imaju pravo na posao i da za njega budu plaćeni, i ako se uspoređujemo sa mnogim zemljama u Uniji, onda treba biti rad tako isto vrednovan. Hrvatska mora odrediti nacionalne interese, prije svega prioritet šume, vode. Demografija nam je jako loša iako imamo ministarstvo, ali nije dovoljna briga. Stoga mi predlažemo da bi bilo neophodno porez skinuti na 10% kako bi se povećala proizvodnja, samim tim potrošnja, što bi rezultiralo rastom BDP-a. Ekonomska politika je u Hrvatskoj jako loša, ni ne postoji, jer mi bi uveli ekonomsku politiku, ne političku ekonomiju, u biti se sve svodi na politikanstvo. Monetarna suverenost Hrvatske, zašto je ona bitna? Iz razloga, planira se uvesti euro, mi smo protiv toga. Iako se mora već uvesti, onda zagovaramo da ostane nacionalna valuta hrvatska kuna, jer to bi bila onda monetarno suverena država. Svakako zagovaramo promjenu izbornog sustava, jer ovaj nije dobar i Hrvatska bi trebala biti jedna izborna jedinica, veća prava našim iseljenima. Decentralizacija Hrvatske je nužna jer se sve centraliziralo u središte Hrvatske, u Zagreb, što nije dobro. Trebaju se razvijati regije. Preveliki broj županija, prevelik birokratski aparat, to treba smanjiti i to bi bilo puno efikasnije. Također zagovaramo blokadu Srbije, pronalazak svih nestalih i naplatu ratne odštete. Vanjska politika, tu se bitno odrediti prema zemljama Višegradske skupine, a ono što nije prioritet, voditi pametnu i neutralnu politiku. Briga o našim iseljenima, tu bi bilo neophodno i Ministarstvo useljeništva, pogotovo kod povratka ukinuti dvostruko oporezivanje, jer to u biti sprječava sam povratak. Zalažemo se za ukidanje zakona o općem oprostu i donošenje zakona o oprostu koji je obrazložen, ali nemamo vremena u svim segmentima. U ovim medijskim neravnopravnim uvjetima mi sudjelujemo na ovim izborima, ne očekujemo nikakav preveliki rezultat, ali je naša dužnost da se borimo za svoj narod i idemo dalje. Zagovaramo sveopću lustraciju, također revidirati istinu o hrvatskoj povijesti. Snaga u interesu svih, a ne samo onih koji vladaju. Hrvatska je iznad svega, samo od nje Bog je veći, a hrvatski narod preći. Idemo dalje. U Plodinama potraži super